Dobar dan i dobrodošli na današnji webinar. Nadam se da se čujemo. Tema današnjeg webinara je zapravo tehnička demonstracija softvera ProModel for AutoCAD Editiona, te ćemo danas napraviti kratku demonstraciju i objasniti kako softver radi. Moje ime je Ilija Zeba, te sam tehnički specijalist u poduzeću Communiter ad Decus. Ovaj webinar se snima, te će snimka biti dostupna na našem YouTube kanalu i na našoj web stranici tokom dana. Ukoliko imate pitanja, slobodno ih postavite unutar chata. Te ću na kraju webinara u Q&A dijelu odgovoriti na njih. A ukoliko ste htjeli nešto pitati, a zaboravili ste, slobodno nas kontaktirajte mailom na info@a-d.hr ili upitnikom na našoj web stranici. Teme današnjeg webinara, prvo ću nešto ukratko reći o našem poduzeću, zatim ćemo odmah prijeći na tehničku demonstraciju softvera, te ukoliko bude pitanja ćemo odraditi i Q&A dio. Ukratko o našem poduzeću. Poduzeće Communiter ad Decus već 15 godina bavi se zastupstvom Autodeska. Autodesk je najveći svjetski proizvođač softvera za tehničko projektiranje, što u strojarstvu, što u građevini i arhitekturi. Uz to što smo Gold partner, odnosno solution provider, odnedavno smo i autorizirani trening centar, što dodatno potvrđuje kvalitetu naših edukacija. Te također sada uz edukaciju dobijete i službeni certifikat od Autodeska koji je međunarodno priznat. Također zastupamo i Microsoft sa njihovim 365 business paketima, Adobe te Woodwork for Inventor koji je dodatak za projektiranje namještaja, te još razni softveri za vizualizaciju. Uglavnom sve ono što možete naći u nekakvoj projektantnoj firmi. Sve to možete naći na našoj web stranici www.c-a-d.hr. Kroz neke brojeve, sveukupno imamo 9 zastupstva, te nam broj klijenata kontinuirano raste kroz godine. Ovi brojevi na kraju se tiču samo Autodesk dijela poslovanja. Evo, možemo odmah prijeći na tehničku demonstraciju. Ja sam već otvorio AutoCAD Architecture 24. Prvo da napomenem, ProModel radi samo u AutoCAD Architecture i AutoCAD Mechanicalu, te je potpuno integriran u njih. Gore na vrhu imate karticu ProModel, kada ga instalirate naravno. Te to je to. Da još napomenem, ovaj model sam ja učitao, odnosno napravio pomoću Factory Design Utilitiesa, FDU software koji kombinira podatke o zgradama i opremi za izradu layouta, odnosno izgleda proizvodnih pogona. On je dio samo, može se samo naći kao dio PDM kolekcije, odnosno Product Design and Manufacturing kolekcije, koja sadrži FDU, Inventor, Fusion i AutoCAD i razne druge softvere. Pomoću asset browsera u Factory Design Utilitiesu sam učitao standardizirane objekte, odnosno strojeve. Asset browser je lagan za korištenje, to je biblioteka koja se sastoji od 2000 raznih standardiziranih objekata i ja sam pomoću njega učitao razne strojeve ove proizvodne hale, a proizvodna hala u pitanju koja imamo na ekranu je proizvodna linija za proizvodnju metalnih proizvoda, odnosno kućišta za električne uređaje. Pa,
To je to. Također vi možete sami napraviti svoj, znači svoj layout bez factory design i utilitiesa. Znači možemo krenuti sa simulacijom. Prvo što znači otvaramo je simulation browser koji se sastoji od 6 podkartica. Usputno ću objasniti što svaka radi, ali možemo prvo krenuti sa prvom karticom, oprostite, sa prvom karticom locations, odnosno lokacije. Znači prvo, znači ona je u prvom modelu, znači ona se sastoji od mjesta gdje se odvijaju aktivnosti, poput, znači to su strojevi, pokretne trake i police. Znači možemo prvo dodati par lokacija, znači sistemo add i dolje vidimo da da trebamo odabrati par objekata ili blokova. Znači odabrat ćemo recimo ovih pet lokacija, stisnemo enter i one se odmah pojave, znači kao lokacije. Znači imamo tu brusilicu, brušelicu i ostale strojeve. Također možete otvoriti i simulation properties. Znači odaberemo na primjer trakastu brusilicu i kao što vidite možete mijenjati njen kapacitet, trošak po satu. Također možete dodati brojač koliko je materijala prošlo kroz nju. Zatim možete dodati smjene. Također možete setup napraviti dodatno, znači vrijeme, koliko vremenski materijal može proći kroz nju, odnosno dodati resurse i ostalo. Ostavit ćemo ovih 15 tu. Što još imamo? Znači imamo još downtimes, odnosno vrijeme prekida rada, koji se također može dodati, ali to danas znači nećemo koristiti, danas ćemo raditi najjednostavniju simulaciju. Znači dodali smo 5 lokacija, također da napomenem, lokacije se automatski dodaju kada dodamo i tok materijala. Zatim dodajemo konvejer, znači sistemo add, dodajemo ime konvejera, znači uzet ćemo conv1 i onda znači piše trebamo odabrati objekte koji će predstaviti konvejer, znači imamo tu kao cijelinu, odaberemo s ovih 5, stisnemo enter, te zatim treba odabrati početni segment. Odabrat ćemo ovaj dio, također da napomenem, znači možete odabrati bilo koji kraj konvejera. I to je to, napravili smo konvejer. Znači kod konvejera imamo znači properties, kapacitet trenutno infinity, odnosno ograničen, brzina 10 metara po minuti. Također namješten da se akumulira materijal na konvejeru, orijentaciju imamo, možemo promijeniti također troškove i smjene, odnosno vrijeme prekida rada, također kao i kod ostalih strojeva. Zatim možemo dodati entitete, znači entiteti su u prvom modelu znači ključni elementi koji pokreću gotovo sve događaje koji se dogode. Znači to su dijelovi ili sirovine koji se koriste za stvaranje proizvoda. Dodajemo znači novi entity, dodat ćemo ime, pošto je ovo proizvodna linija za stvaranje metalnih proizvoda, reći ćemo da je metal ime, te treba odabrati kako će izgledati taj entitet, mi ćemo odabrati shape i kao što vidite on se odmah stvori automatski. To je to, možemo onda dalje odmah na talk, odnosno flows. Oni definiraju kako se entiteti znači kreću kroz sustav. Možemo stisnuti add, znači odaberemo ime, flow 1 recimo. Zatim treba odabrati entitet koji će koristiti taj tok, znači metal, te odabiremo lokaciju onda. Znači možemo odabrati
krenuti odavde. Pa nadalje. Tu odabiramo početni dio konvejera, onda zatim idući stroj poslije konvejera i možemo još ova 3 stroja odabrati. I to je to. Znači, kao što vidite, također imate properties za svaki dio procesa. Znači, tu je trenutno triangularna distribucija vremenska, znači vrijeme zadržavanja na svakom stroju je triangularno, također to možete promijeniti, ali ostavit ćemo default. Također možete dodati svakom stroju resurs, poput čovjeka nekog da radi na tom stroju ili robota. Također možete i za znači, tok između dvije lokacije, odnosno dva stroja, možete promijeniti vrijeme toka, kapacitet, tip, što se uzima iz stroja, znači možemo postak, if join, if load, if send, ostavit ćemo first available, zatim također možete i dodati još jedan resurs. Dobro, možemo sada pokrenuti zapravo tu kratku simulaciju, nismo još gotovi, ali samo da vidite kako to radi za sada. Trenutak samo. Kad sam već tu, znači da vam objasnim, tu gore znači možete dodati varijable, znači također može se dodati logika, znači može se programirati sve ovo. Također možete pogledati lokacije, kapacitet, gdje se šta nalazi, broj entrija i trenutno stanje lokacije. Znači možete kontrolirati cijelu simulaciju. Također namješteno po defaultu da traje 40 sati. Mi ćemo ono ubrzati. Da vidimo. I to je to. Na 40 sati možemo vidjeti rezultate simulacije. Njih ćemo pogledati kasnije dok dodamo još ostale resurse i pet networke, odnosno ostale kartice da dodijelimo. Znači, možemo dodati još, na primjer, znači možemo dodati 5 network i resurs, znači napravit ćemo jednu simulaciju još dodatnu, znači dodat ćemo još u sustav, na primjer, evo idemo na factory, dodat ćemo, možemo ugasiti ovo, znači možemo dodati viličara da nam odvozi, znači gotove proizvode sa zadnje stanice. Recimo tu ga stavimo orijentacija ovako. I možemo dodati još policu jednu, da vidite kako to radi. Search. Evo dodat ćemo običnu policu jednu, recimo ovo je malo prevelika, dodat ćemo neku drugu, Tuareg, recimo ova polica, ovako ćemo staviti, dobro, to je to. Također, znači kada dodamo novi asset, odnosno objekt, moramo označiti novu lokaciju, označimo policu i ona je automatski dodana na lokacije. Sada možemo napraviti, znači, pet network, znači oni omogućuju, znači, resursima da se kreću između lokacija. Znači to su ceste ili staze kojima se kreću vozila u proizvodnoj hali. Znači možemo add ovo ime pet1 i možemo odmah nacrtati kako se kreće. Znači sastoji se od samo zatvorim asset browser da vidimo da se bolje vidi. Otvorit ćemo simulation properties. Možemo, upisat ćemo sad ovaj pet, da iz početka napravimo.
Znači dodajemo ponovno. Znači on sastoji od nodova, konektora i interfejsa. Znači prvo dodamo nodove, znači na svakom nodu resurs može stati. Znači možemo dodati tu i bilo gdje nod, ali nije potrebno pošto on ide do police. Znači tu ćemo samo napraviti jedan nod za skretanje i drugi ćemo tu ostaviti i to je to, stisnemo escape. Zatim treba povezati lokacije sa nodovima i konektorima, to radimo putem interfejsa. Dodamo interfejs i označimo lokacije, nodove. Stisnemo enter. To je to, sad su znači lokacije povezane sa pomoću 5 networka, ali treba još dodati resurs, znači trebamo dodati forklift, odnosno viličara kao resurs. Dobiremo, stisnemo enter i također treba dodati znači njemu 5 network koji smo napravili, znači 5.1. Također znači možemo promijeniti, također za viličara možemo dodati broj jedinica, također možemo troškove dodati, ali to danas nećemo raditi. Znači brzina je po defaultu 20 metara po minuti, to ćemo ostaviti tako. I to je to. Sada još trebamo samo promijeniti kod lokacija, odnosno kod flowa, trebamo dodati zapravo još jedan flow do police. Znači tu možemo druga tipka i add route do police. Također i ta ruta, znači moramo dodati ovaj viličar kako bi on odradio tu rutu, a ne automatski da se odradi bez čega. I to je to. I za sad možemo pokrenuti simulaciju. Nadam se da smo sve dobro napravili. Da vidimo se stisla simulate. Stisnut ću ponovo. Ajmo ga. I evo, znači, evo naše simulacije. Možemo, vidite kako sada, znači, viličar odvozi od krajnje lokacije do polica gotov proizvod. Možemo simulirati do kraja i zapravo doći do najvažnijeg dijela zapravo ove simulacije, do rezultata. Znači otvara se output viewer. Samo trenutak. Evo ga. Znači u output vieweru znači možete naći zapravo sve podatke što se događa u procesu, koliko ima izlaza, koliko traje, gdje je zastoj, koji stroj čeka i tako dalje. Znači tu u ovom dijelu možemo vidjeti entitet, odnosno metal, znači koliko je dugo u operaciji, koliko se kreće, koliko je blokiran. U ovom dijelu vidimo izlaze, znači imamo 131 izlaz, prosječno vrijeme operaciji i tako dalje. Ovdje imamo za resurs, znači koliko, na primjer, naš resurs dugo čeka, idle, skoro 80%. Zatim dolje vidimo svaku lokaciju, koliko dugo je operaciji, znači vidimo postotke, koliko dugo čeka, znači dugo vrijeme čekanja i koliko je blokirano. Vidimo koliko je jedan stroj izvan pogona. I tu vidimo znači conveyor koliko je empty, a koliko zapravo radi. Znači zapravo je prilično loš proces, ali dobro, zato služe simulacije. Također gore možete vidjeti, znači možete eksportirati ovo. Imamo razne čartove i grafove. Dobro,
Možemo to zatvoriti. Zatim ću vam još pokazati i znači scenario menadžer koji služi za uspoređavanje različitih scenarija. Znači možemo dodati novi scenario 1 na primjer, i možemo dodati razne parametre onda. Primjer, sad sam zaboravio šta smo vidjeli u simulaciji, ali na primjer možemo kako poboljšati simulaciju, znači možemo prvo konvejer, povećati brzinu i cijenu, što nije potrebno trenutno, entitet, možemo također cijenu povećati, proces, znači tok, proces time, možemo ubrzati, sporiti, evo, možemo recimo ubrzati proces, evo, možemo odabrati ova 4 parametra. Move time isto, evo, na primjer možemo, znači između dvije lokacije možemo move time povećati, evo, dobro ćemo ovo tu. Znači ako kupite novi stroj možete uspoređivati kako radi, odnosno ili se isplati kupovati uopće novi stroj, odnosno povrat na investiciju koliko dugo traje i ostalo. Za lokacije također možemo, znači kapacitet povećavati i resurs, cost per use, troškovi po satu i koliko možemo dodati čak povećati broj viličara u simulaciji. Mi ćemo ostaviti, znači ovo je već za scenarij 1 ćemo staviti sve da traje 1 minutu, pa ćemo onda vidjeti rezultate. Evo ga. I sistemo run scenarios. Sad ću se pričekati trenutak dok se pokrene simulacija. Znači, kao što gore vidite, znači prvo simulira prvotnu simulaciju, baseline simulaciju. To ću ona premotati brzo. I kad se ta simulacija završi, onda i odmah i drugu simulaciju simulira. Želimo vidjeti rezultate. Trenutak samo. Ispričavam se. I evo ga, znači možemo pokrenuti, usporediti znači scenarij 1 i baseline scenario. Evo, kao što vidite, scenarij 1 zapravo ne pomaže puno. Total exit se smanjio, ali da vidimo dolje usporedba strojeva, znači približno je jednaka, znači treba malo detaljnija analiza da bi se poboljšao proces, ali ovo je danas samo prikaz kako radi simulacija, nije potrebno da radi sve kako spada, odnosno da simulacija bude savršena. Znači možete dodati razne scenarije, znači možete sevati reportove, mi ovaj put nećemo sevati. Također možete sevati reportove da bi usporedili, da bi promijenili layout opće cijele tvornice, znači možete mijenjati lokacije strojeva, pa raditi simulacije za njih, znači za druge lokacije, približavanje, razne tokove, tako dalje. I to bi bilo zapravo to, znači imamo tu, znači da sumiramo, glavni dio je zapravo simulation browser, preko njega sve radite, dodajete lokacije prvo, odnosno konvejer, odabirete entitet, napravite tok materijala, znači tu imamo neiskorištenih strojeva čak, dodate, ubacite resurs ako je potreban, ako imate automatizirana vođena vozila ili ti viljuškare, te dodate njihov put kako se oni kreću. Također možete napraviti put za ljude kako se oni kreću, imamo tu čuljke male, odnosno i to bi bilo to. Možemo ugasiti AutoCAD Architecture i možemo pokrenuti nastavak prezentacije.
Znači licence. Znači ako vas zanimaju Pro Model AutoCAD licence, slobodno nas kontaktirajte preko naše web stranice ili putem maila. Eto. Q&A dio, vidimo ima pitanja. Za sad nema pitanja. Dobro, u slučaju da vas nešto zanima, molim vas kontaktirajte me putem maila na ilija@c-a-d.hr ili na infomail našeg poduzeća. Hvala na vašem vremenu te ugodan ostatak dana i lijep pozdrav.